Hrvatska je doživjela demografski slom. To je odavno već svima jasno, a ovih dana smo dobili neslužbenu potvrdu toga kroz rezultate popisa stanovništva, kroz koji se vidi da smo u 10 godina izgubili 10% stanovništva. Sada se dosta diskutira o demografskim mjerama, a najvažnija demografska mjera za budućnost Hrvatske je micanje HDZ-a s vlasti. To je osnovni preduvjet za promjene, jer tamo gdje nema ljudi, nema ni života. I zato pozivamo sve one kojima je stalo do promjena da nam se pridruže i da zajedno razvijamo ideje i programe kroz koje ćemo 30 godina stagnacije Hrvatske promijeniti u zaista napredak Hrvatske da postane moderna i otvorena zemlja kao i bilo koja druga zemlja naprednog svijeta. Svi mi imamo i prijatelje, susjede i kolege koji su se odselili iz Hrvatske i sreću potražili negdje drugdje i stvaraju i kreiraju neka druga društva. U Hrvatskoj šansu za uspjeh imaju samo politički podobni, ako se tako nastavi, nemamo svi zajedno nikakve budućnosti. Mi smo u Splitu pokazali da su promjene zaista moguće i sada želimo sve te promjene raširiti na cijelu Hrvatsku. Mi smo u stranci Centar pripremili projekt Centar promjena, kroz koji ćemo promijeniti sve važne stvari u Hrvatskoj. Od političkog sustava i izbornog zakonodavstva, preko promjena u pravosuđu, promjena u teritorijalnom ustroju, sve do promjena u znanosti, obrazovanju i kulturi, u gospodarstvu, ekologiji i tehnologiji. I zato pozivamo i želimo okupiti najbolje među vama da zajedno gradimo i kreiramo novu budućnost Hrvatske. Mi smo pripremili projekt teritorijalnog preustroja Hrvatske kroz koji ćemo od 21 županije Hrvatsku svesti na 5 regija i grad Zagreb, a od 556 gradova i općina ćemo stvoriti 123 urbana centra. Na takav način ćemo promijeniti budućnost Hrvatske, a hrabra vlada, da je zaista hrabra, već bi danas počela s tim promjenama i počela bi zaista mijenjati Hrvatsku na bolje. Pa o svemu tome će vam još malo reći naša zastupnica. Ovdje je vrlo jednostavna. Za sve one koji ne žele i nemaju veze, vezice, poznanstva, ne žele biti stranački podobni, moramo stvoriti državu i sustav koji će im omogućiti da pošteno žive, da pošteno rade, da stvaraju, da budu produktivni, da naprosto prodišu. To je razlog zbog kojeg sam ušla u politiku. To je zajednički cilj svih onih koji nam se pridružuju i posebno mi je drago da Ivica Puljak u Splitu kroz svoj rad primjerom može pokazati kako stvari mogu izgledati u praksi za dobrobit svih naših stanovnika i građana kojima moramo stvoriti uvjete i priliku da ostanu ovdje. Hvala. Imali pitanje?